Do sada se raširilo kapilar. Sanader je pao kao običan, pohlepni, privatni lopov, koji je krao prvenstveno za sebe, kako je krao, tako je uhvaćen, za to je presuđen, za nešto nije presuđen, jer su optužnice gluplje na gluplje, ne mogu biti, kao ovo neki dan, što je oslobođen, i to je to. HDZ je proglašen pljačkaškom organizacijom, što smije reći. A to je način postupanja HDZ-a. Iz toga nisu naučili ništa, nego su unaprijedili. Napravili su mali kvantni skokić u tome kako da se izvlači novac i kako da se pljačka. I to sve Plenković ignorira, za mene to podržava. To je podržava. Od najmanjih primjera, koji su u stvari veliki, poput imenovanja onog nesretnog momka u ratnu školu, gdje je čovjek vjerojatno sav u konvulziji, ne zna šta da radi, jer mu Jandroković i ovaj govore ni slučajno da nisi odustao, ni slučajno, provocira Milanovića, provocira, to smo namjerno napravili, do toga da od mene kao predsjednik vrhovnog zapovjednika javnost očekuje da zaštitim taj sustav, svim sredstvima. Vritanjak, šamar, čuška, bilo šta, potpis, bez šamara. S novim zakonom sindikati pregovaraju.